Premijer Plenković ocijenio je da su krivični postupak i hapšenje desetorice pripadnika HVO-a očigledno pripremani duže vrijeme, ali da je indikativno vrijeme realizacije. Na početku današnje sjednice vlade Hrvatske istakao je da održava intenzivnu komunikaciju sa nadležnim ministrima, državnim tužiocem te direktorom bezbjednosne agencije. Naložio sam ministarstvima vanjskih poslova, hrvatskih branitelja, obrane, unutarnjih poslova te pravosuđa, da pribave sve relevantne podatke te osiguraju pravnu, operativnu i konzularnu pomoć uhićenim hrvatskim državljanima s kojima smo u kontaktu putem veleposlanstva Republike Hrvatske u Bosni i Hercegovini. O ovom slučaju Hrvatska je obavijestila i partnere iz Europske unije i NATO-a, rekao je Plenković. Želio bih poslati jasnu poruku svim građanima Republike Hrvatske da će naša vlada učiniti sve kako bi zaštitila legitimne interese Republike Hrvatske, ali i ljudska prava svih onih čija u ovom trenutku mogu biti ugrožena. U potpunosti poštujemo neovisnost pravosuđa. Svi ratni zločini trebaju biti procesuirani neovisno o etničkoj pripadnosti počinitelja i žrtava. Međutim, želim biti jasan. Političke formulacije koje se uključuju u pojedine akte pravosudnih tijela Bosne i Hercegovine koje sadrže koncept udruženog zločinačkog pothvata u odnosu na Republiku Hrvatsku nisu prihvatljive. S druge strane, Jutarnji list danas piše da je slučaj desetorice uhapšenih pripadnika HVO-a postao prvorazredno političko pitanje u Hrvatskoj. Svi su zapanjeni i iznenađeni, iako hrvatske vlasti najmanje 2 godine znaju da tužilaštvo BiH protiv čelnih ljudi HVO-a vodi istragu za ratni zločin, a popisi osumnjičenih 7-8 godina kolaju internetom, dodaje Jutarnji. Ovaj list posjeduje dokument o istrazi koje tužilaštvo BiH vodi protiv 28 pripadnika HVO-a u Orašću, kao i protiv pripadnika 101. brigade HVO-a iz Broda za razdoblje od marta do oktobra 1992. Na popisu je i Mato Baotić koji je uhapšen u Orašju u julu prošle godine. Ovaj list navodi da bi u budućnosti hrvatska vlada mogla imati još veći problem ako tužilaštvo BiH aktivira optužnicu protiv aktualnog ministra odbrane Damira Krstičevića koji je pod istragom zbog zločina na području Mrkonjić grada 1995. godine i to po komandnoj odgovornosti. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine je 2009. godine napravilo plan istrage ratnih zločina. U tom planu je istraga protiv Ante Gotovine i 36 drugih, među kojima je Krstičević zbog počinjenja ratnih zločina na području Mrkonjić grada. Krstičević se prema tom dokumentu istražuje i za počinjenje ratnih zločina na području Jajca i Donjeg Bakufa. S obzirom na istupe zvaničnika i institucija Hrvatske, tužilaštvo BiH ističe da se u predmetu za ratne zločine u Orašju ne radi o kvalifikaciji udruženog zločinačkog poduhvata, već da se navedeni sumnjiče za krivična djela ratnog zločina, zločin protiv čovječnosti i ratni zločin protiv ratnih zarobljenika po zapovjednoj i individualnoj odgovornosti, navedene u saopštenju tužilaštva Bosne i Hercegovine.